sve se posloži samo. Kad kreiraš iz veselja, kad kreiraš iz točke tišine koja je neopterećena prosuđivanjima. Samo Ili samo važnošću. Samo kritika je češća, ali i samo važnost je jednako destruktivna. Zapravo, čim se izdigneš iznad pukog preživljenja, svrha i smisao postaju uključni. Ali uhvaćeni u rutinu života, to nam nekako pobjegne. I ne pričamo o ničem površinskom. Nije poanta što ti radiš, nego šta ti jesi. To je zapravo pravi unutrašnji, e, to je unutrašnja svrha, odnosno, pardon, smisao, i istovremeno postane vanjska svrha. Ali to malo proširiti. Zapravo pravi unutrašnji smisao života, je da se probudiš, da prestaneš živjeti u transu, na autopilotu, koristeći pokvareni, odnosno bolesni, zaraženi, neispravan alat za detekciju realnosti koji ti stalno nešto prigovara, govori, govori ti gluposti Unutrašnji smisao pravi je da se probudiš i onda će se vanski mijenjati te vaše strasti koje ćete vi slijediti, to će se mijenjati. Ti ćeš početi jedno, to će te zanimati, to će te odvesti negdje drugdje i tako dalje. Ključno je probuditi se, odnosno osvijestiti uh, neispravan alat za navigaciju koji si do sada koristio, a to je um, koji je zaražen egoitisom, nego, nego početi koristiti srce, ali da bi čuo svoje vlastite srce, ono šapuće moraš stvoriti mali prostor tišine unutar sebe. I to buđenje o kojem pričamo nije ono što se dogodi svako jutro kada otvorite oči ili kada vam zazvoni sad. To je pomak u svijesti. Kad se bivanje i razmišljanje razdvoje. I umjesto da se gubiš u mislima, prepoznaješ sebe kao pozadinsku svjesnost. I onda ovo razmišljanje postaje sluga. Nije više gospodar nema to ima smisla ako vam ovo ima smisla proces je već počeo čak i ako čekate neki spektakl od prosvjetljenja koji da zmijemo neće se dogoditi čak i ako se užasavate svijeta jer još ne znate kako smisleno doprinijeti ili užasavate se svijeta jer još ne znate kako smisleno doprinijeti zapravo bilo bi bolje <laughs> jer da smisleno doprinosite svijet vam više ne bi bio užasan. Bez obzira na objektivne okolnosti koje su... Ono, moglo bi se poželjeti bolje. Ostanimo na tome. Ako doista smisleno doprinosiš, ako živiš svoju svrhu i smisao, ove užasne okolnosti oko sebe ćeš početi prihvaćati i vidjeti. Ne, ne moraš se siliti, to će se spontano dogoditi. Kao učitelje i pojavit će se empatija, počećeš uočavati ljude oko sebe koji su u posve nepotrebnoj patnji, zašto? Jer se nisu probudili, jer još nije počeo u njima proces razdvajanja, bivanja od misli i emocija i tjelesnih senzacija i svega ostalo. Primarno je probudit se, odvojit misli od bivanja.